Jeste li se ikada našli u situaciji da imate neku ideju, znate što želite reći, ali ono što izgovarate baš i ne zaslužuje ocjenu vrhunske izvedbe jer ste jednostavno nedobar govornik? Ako je vaš odgovor na ovo pitanje potvrdan, onda je možda za vas pravi trenutak da se uputite u govorničku školu. Prošli tjedan nadareni srednjoškolci pohađali su 33. govorničku školu u Dugoj uvali pored Pule. A učili su ne govoriti, nego biti govornici. Drugim riječima, kako ojačati glas i osloboditi se treme, kako započeti i završiti vlastiti govor, održati prigodan govor, nasmijati publiku ili natjerati sugovornika da vas pozorno sluša. Vježbali su recitaciju, scenski govor, debatu, radijsko i televizijsko novinarstvo, pregovaranje i argumentaciju, ali i neverbalnu komunikaciju, geste i mimiku, te su redovito obavljali i tjelovježbu, jer je i to dobrim govornicima potrebno. Za govorničku školu sam se prvenstveno odlučila zbog preporuke prijatelja, jer smo svi govorili da je to jako korisna stvar koja nam može pomoći i u karijeri, a i općenito u daljem životu ako znamo stajati iza svojih stavova i pravilno ih argumentirati. Ja mislim da je govorništvo i govor i sposobnost retorike potrebno uglavnom svemu u životu, čak počevši od politike, u odvjetništvu, bilo kakvom predstavljanju na sudu, zavisi čak i ako sami sebe želimo braniti ili tome slično. Te smatram da je govorničarska škola izrazito korisna, nas uči znanjima koje nas obična škola ne uči. Pa svrha je prije svega brusiti kritički diskurs učenjem argumentacije retoričkih vještina. Djece je sa prvoga stupnja za sada 80 iz cijele Hrvatske, a ukupno je na školi 203 učenika iz cijele Hrvatske. Školu je utemeljio profesor Ivo Škarić, a mnogi njegovi marljivi učenici danas su javne osobe i dobri govornici. Sigurni smo da ćemo neka lica iz 33. govorničke škole u budućnosti još sretati. Ako vas riječ festival podsjeća jedino i samo na pjevanje,